izlazimo su u tom trenutku i aktualne i potvrđene. Svi koji rade ovaj posao, dakle i 16 timova hitne pomoći, tu je bilo vatrogasaca iz javne vatrogasne postrojbe Varaždin, 5 društava iz Varaždinskih Toplica, iz Brezničkog Kuma, iz Čepanja, Radešića, Novog Marofa, 15 službenika policijske uprave Varaždinske, 17 djelatnika Hrvatskih autocesta koji su nažalost i po prirodi posla bili prvi ti koji su uočili nesreću i zapravo i alarmirali ostale službe. Što se tiče policijskog dijela posla, provode se i izvidi. Dakle, to je sad nešto što ipak moramo prepustiti struci da vidimo zbog čega je došlo do ovog izlijetanja sa autocesta.